Dubrovački SDP bira novog predsjednika. Naglasak na mladima poput Mrše, Marinića i Barača. Mještani Komolca te zelene udruge već godinama se žale na ilegalno istezalište brodova i plovila na rijeci Ombli. Donosimo reakcije vlasnika i nadležnih institucija. Gradonačelnik Mato Franković otvorio igralište za mokoške mališane. Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Dubrovačka organizacija SDP-a uskoro bira novo vodstvo. Iako se imena kandidata ne ističu javno, u nastavku donosimo imena mogućih nasljednika Mladena Gojuna. U Saboru pokušavaju srušiti vladu, a u Dubrovniku hiberniraju. Tako se čini ako je suditi po aktivnostima članova SDP-a u posljednjih nekoliko mjeseci. Od izbora nisu imali niti jednu tiskovnu konferenciju, a da je vrijeme za promjene zna i sam predsjednik Dubrovačke organizacije. Izabran je prije točno 4 godine. Svjestan sam da me čeka težak i odgovoran posao. Vratiti ugled SDP-u u gradu i pripremati se za iduće izbore kako bismo postigli što bolji rezultat. Više se kaže neće kandidirati. Nije sigurno lako biti predsjednik nijedne stranke, pa tako ni SDP-a. Zadovoljan sam, mada se moglo više i moj program i vizija bila takva da je i trebalo više. No, u okolnostima koje jesu bile i u razdoblju, ja jesam zadovoljan, ali se moglo više, međutim pravu ocjenu će uvijek dati neko drugi, a ne ja o svom radu. Gojun od novog predsjednika ima visoka očekivanja. Očekujem da budu puno bolji nego svi mi prethodni. Mislim da je vrijeme da jedna mlađa generacija preuzme, kako bi to rekli, stvar u svoje ruke. Početkom ovog mjeseca raspisani su unutarstranački izbori. Do 14. studenog se ističu kandidature, a 2. prosinca održat će se izborna konvencija na kojoj će se proglasiti novi predsjednik, zamjenik i gradski odbor. Na izbore će i dosad jedini SDP-ovac mlađe generacije, kojeg smo u proteklom sazivu imali priliku vidjeti u ulozi gradskog vijećnika. Hoćete li se vi kandidirati? Pa naravno, za neka stranačka tijela. Da. Za koja to? A ne mogu vam to reći jer ne bi bilo fair prema ostalima, jer je otvoreno još, znači 7 dana traje kandidatura, tako da mi provodimo unutar stranke demokratske izbore, bilo koje član stranke se može kandidirati za bilo koju stranačku funkciju. Osim Mrša, Gojuna bi mogao naslijediti jedan od dvojice kandidata za zamjenike gradonačelnice na proteklim izborima, Roni Mladinić ili Jadran Barač, koji nije htio davati izjave za medije prije okončanja izbora. Budući da je Dusra na lokalnoj, a HNS na nacionalnoj razini u koaliciji s HDZ-om, SDP zapravo ostaje jedina lijevo orijentirana politička opcija na dubrovačkom području. Na novom je predsjedniku ili predsjednici da takvu prednost mudro iskoristi. Već godinama mještani Komolca se žale na postojanje suhog veza, odnosno istezališta za brodove u rijeci Dubrovačkoj. U prilogu koji slijedi donosimo vam reakcije vlasnika istezališta te nadležnih institucija. Istezalište brodova i plovila na Ombli u vlasništvu je obitelji Božanja više od 10 godina. Mještani su se žalili ministarstvu i županiji. Ističu kako je istezalište ilegalno i može ugroziti zdravlje ljudi. Osim toga, riječ je o zaštićenom lokalitetu. To je jedan veliki ekološki i estetski problem rijeke Dubrovačke. Nije samo ovdje ova suha marina, ima ih još nekoliko dole niz rijeku Omblu, što je mislim stvarno pogubno za jednu rijeku koju mi pijemo, tu je blizina izvora. Kad sam ja to počeo prije 10 više godina, znači prema tadašnjem GUP-u ovo područje je znači bilo u tom R2 građevinskom zoni koja je dozvoljavala znači ovakav vid neki ostave brodica. Međutim, oni su 2014. godine mi smo bili zatečeni. Tu lokalna vlast je uz pomoć te gradske vlasti to je promijenila u zeleno. Inspekcije zaštite prirode i zaštite okoliša nekoliko puta su provele inspekcijske nadzore na ovoj lokaciji koja se nalazi unutar zaštićenog područja značajnog krajobraza rijeke Dubrovačke. Na pitanje obavlja li se djelatnost legalno ili ilegalno iz ministarstva kažu sljedeće. Stranka je obavezna ishoditi dopuštenje Upravnog odjela za zaštitu okoliša i prirode Dubrovačko-neretvanske županije.
Obzirom da stranka ne posjeduje dopuštenje, Inspekcija zaštite prirode podnijela je prekršajni nalog. Prekršajni postupak je u tijeku na nadležnom prekršajnom sudu. Inspekcija je predmet proslijedila i Lučkoj kapetaniji Dubrovnik. Inspekcija Lučke kapetanije izlazila u nekoliko navrata na teren. Je li ono legalno ili ilegalno? Legalno, pazite, djelatnost koja se tamo obavlja je djelatnost koja je registrirana. S druge strane, djelatnost se obavlja na čestici koja je privatna. Nemamo mi kao Lučka kapetanija nikakve sumnje da se radi o ilegalnoj djelatnosti. Obitelji Božanja nije svejedno što ih se proziva. A ja bih pitao te anonimne, te što prijavljivaju, ovdje na 50 metara stranac gradi i prodava stanove. Svačate. A oni ne mogu na svom zemljištu da ne bude na berzi rada. Ja sam tu rođen i mislim živit i umrijet, ono što se kaže, komu je više stalo do ekologije i da ovo bude sve u redu i čisto nego meni. Spominje se neko da govori da je ovdje nekakva ekološka bomba, ja vam mogu tvrditi, evo i tu i trava raste, čak i vlasnik ne dozvoljava, što je osnovno da se mijenja ulje u brodicama. No predstavnici zelenih udruga misle potpuno drukčije. To je u redu da je njegovo privatno vlasništvo, ali i građani i ekološke udruge, sve okupljene ovdje u Zelenom forumu Rijeke Dubrovačke, smatraju da je ono divlje, da nema neke posebne uzuse za zaštitu rijeke Omble. Osim toga, te struje mogu odvesti ta stara motorna ulja prema izvoru Omble. Grad Dubrovnik nije nadležan za ovaj gorući problem, no gradonačelnik je iznio jasan stav. Pa nažalost grad ne može navedeno riješiti. To je pitanje nadležnosti županijske lučke uprave koja bi trebala doći i utvrditi u čemu je u biti problem, odnosno kako je uopće moguće da netko nelegalan vrši navedenu djelatnost. To je pitanje za Ministarstvo financija, odnosno za Poreznu upravu, da se utvrdi na koji način ta osoba izdaje račune za smještanje plovila na zimski vez. Hoće li stezalište ostati na ovoj lokaciji ili će dobiti zabranu djelovanja, sve ovisi o nadležnim institucijama. Nastavljaju se prijepori između gradonačelnika i dubrovačkih ugostitelja koji su potaknuti odlukom da se glazba na javnim površinama gasi nakon 23 sata i 30 minuta. Podsjetimo, odluka gradskog vijeća neugodno je iznenadila ugostitelje koji su prema njihovim izjavama imali dobru suradnju s gradom i dogovor o konzultiranju prije donošenja ovakvih odluka. Dogovor je bio takav, međutim, ništa od toga se nije dogodilo, pa nas to čudi s obzirom da smo do sada imali poprilično dobru suradnju sa gradonačelnikom i uvijek su nam zvali na sastanke i kako god smo tražili sastanak uvijek su nam odobrili, pa nam je vrlo, vrlo čudno da su se odluke donijele bez ikakve konzultacije. Prvi čovjek rada iznio je svoje viđenja i očekivanja. Ja nisam ni očekivao da će svi biti zadovoljni, to sam i unaprijed rekao, da je moj posao težak posao koji zahtijeva uvođenje reda u jednu djelatnost u kojoj je do sada vladao apsolutni nered. I naravno, kad se naučite na takvu jednu vrstu posla gdje poslijete u okviru nereda, nitko vas ne kontrolira, da onda smeta kad vam netko uvodi red. Također, gradonačelnik primjedbe o nedostatku dijaloga smatra neutemeljenima. Vi znate da smo odluku o 23.30 izvođenje glazbe na javnim površinama davno najavili i više puta o tome smo razgovarali s predstavnicima ugostitelja, a navedena odluka je prošla i sve potrebne procedure, samim tim znači i suglasnost turističke zajednice grada Dubrovnika, odnosno skupštinskih tijela turističke zajednice grada Dubrovnika, u kojem između ostalog sjedi i predstavnik ugostitelja. Bilo je dijaloga, bilo je razgovora, odluka je bila ta da 23.30 bude konačno vrijeme. Vidjeli smo da je većinu dobila u gradskom vijeću. Dubrovački HDZ ove nedjelje obilježava 28 godina svog osnutka. Više u informativnom bloku vijesti. Župan Nikola Dobroslavić sudjelovao je u Briselu na konferenciji IPA Adriatic programa, a u sklopu svog izlaganja istaknuo je važnost kohezijske politike kao važnog instrumenta razvoja članica Europske unije, ali i zemalja kandidata koje kroz IPA programe mogu ubrzati pristupanje Europskoj uniji. Zemlje uključene u rad projekta su Italija, Albanija, Grčka, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Srbija i Hrvatska.
Europska komisija povećala je procjenu rasta hrvatskog bruto domaćeg proizvoda s prijašnjih 2,9 na 3,2% jer se gospodarstvo pokazalo otporno na krizu u Agrokoru, te bi se u drugom polugodištu rast trebao i ubrzati. Ekonomski stručnjaci Europske komisije koji su zaduženi za Hrvatsku kažu da uravnoteženo rastu sve sastavnice BDP-a i da stoga gospodarstvo počiva na puno zdravim osnovama nego u predkriznom razdoblju 2008. kada su glavni pokretač rasta bile javne investicije uglavnom u cestogradnju, što je financirano zaduživanjem i što je dovelo do sadašnjih visokih razina javnog duga. Hrvatska demokratska zajednica Dubrovnik u nedjelju 12. studenog obilježava 28. obljetnicu osnutka. Program počinje u 9 sati polaganjem vijenaca na groblju Boninovo, nastavlja se svetom misom u katedrali, okupljanjem u 11 sati na mjestu gdje je osnovan Dubrovački HDZ u Karaci, zajedničkom fotografijom u 11.30 te svečanom proslavom u gradskoj kavani u 12 sati. Na programu Dubrovačke televizije ovog vikenda ne propustite pogledati euroreportažu Upućeni radnici. Isti posao, ista država, ista plaća. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Nova gradska administracija ulaže u primarnu socijalizaciju. Uz projekte na poboljšanju vrtića na području grada, dovršeno je i dječje igralište u Mokošici. Iako prostora uvijek nedostaje, gradske vlasti uspjele su pored vrtića u Posavinim zgradama u Mokošici omogućiti i prostor za igru. Evo, svi smo jako sretni. Držali smo se rokova i izuzetno smo svi zadovoljni, i djeca i mi. Konačno imamo igralište i za ovaj vrtić. Kao što vidite, igralište je divno, ne može biti ljepše nego je. Prvi čovjek grada istaknuo je kako je riječ o zahtjevnom projektu. Ovo je, kao što smo najavili, četvrto igralište do kraja godine. Otvaramo, u biti ono i najzahtjevniji obzirom i na teren. Bilo je potrebno izvršiti značajne i građevinske radove kako bi se ovo igralište privelo svrsi. Ono će biti i javnog karaktera, dakle za potrebe vrtića s jedne strane, ali i za potrebe djece koja žive evo, u ovim zgradama, postaju okolnim zgradama oko nas. Nakon što su pričali veliki, na red su došli i mali, jer ipak je to njihovo. Ovo igralište na kojem im se posebno svidjela jedna od sprava. Ovaj tobogan. Zašto? Zato što je veliki i zato što ima kućicu. Tobogan. Što još? Tuljak. I tlatkalica. Igra se s prijateljima. I gradi kuće. Super. Zašto? Zato što je dobro naše igralište i vrtić. A najbolji način za završiti ovu lijepu priču je pjesma. Kruška, jabuka, šiva, kaže mala Iva, to je voće slatko. U umjetničkoj galeriji Dubrovnik otvorena je izložba Slika u slici u hrvatskom slikarstvu 20. stoljeća. Zanimljivost ove izložbe proizlazi iz činjenice da je Viša Kustosica ujedno i autorica izložbe oko jedne teme interijera ispričala cijelu priču o tome zašto su slikari unutar slika slikali svoje slike. Ova izložba je jedna od interpretacija gdje ja svakako, ona se zove znači, Slika u slici u hrvatskom slikarstvu 20. stoljeća i svakako postoje te uključenja raznoraznih klasika hrvatske umjetnosti, primjerice Emanuela Vidovića, Milivoja Uzelca i drugih, ali mi je fokus na zapravo dubrovačke slikare, to Iva Dulčića, Antuna Maslu, Đura Politiku, Iva Vojvodića i Branka Kovačevića. Slike su posuđene iz privatnih i javnih kolekcija, što je od iznimne važnosti za galeriju, istaknuje ravnatelj. Prvenstveno radi suradnje koju imaju s ustanovama, a s druge strane da se pokaže javnosti što se nalazi u privatnim kolekcijama i koliko je to veliko blago. I mislim da bi iz privatnih kolekcija se mogle, kao što radi Umjetnički paviljon u Zagrebu, generirati mnoge, mnoge izložbe svega onoga što u hrvatskoj umjetnosti nikada nije pokazano. Prikaz umjetničkih djela u samim umjetničkim djelima nikad nije slučajan. Mislim da je motiv jako zanimljiv, da je ogromno područje i da se kako pruža još puno više materijala za proučavanje.
Za sve posjetitelje izložba ostaje otvorena do 10. prosinca ove godine. I s ovim smo došli do kraja još jednog dnevnika Dubrovačke televizije. Sutra se vidimo u tjedniku. Srdačan pozdrav!